Iza nas je još jedan festival demokracije, ali i demagogije, lažnih obećanja te osiguravanja egzistencije za iduće 4 godine, s obzirom na to da se politika odavno za mnoge pretvorila u zavod za zapošljavanje. Sami rezultati kao da odgovaraju svima. Ako ih pitate, baš svi su pobjednici. Ja bih rekao da je najveći pobjednik izbora ipak kravica Milova od Olega Butkovića. Naime, nakon ovakvih rezultata izbora po nju neće doći ni Zoran, ni njegov rođak. No šalu na stranu. Birači su pokazali da i u situaciji veće izlaznosti ljevica nije dominantna politička snaga u Hrvatskoj. HDZ je ostvario najveći broj mandata i predstavlja relativnog pobjednika izbora. No ovaj put mnogo će teže sastaviti vladu u kombinaciji s manjincima, žetončićima te lokalno-liberalnim opcijama koje otklanjaju suradnju s HDZ-om jer se boje kompromitacije kod svog biračkog tijela na lokalnim izborima iduće godine. HDZ je u pravilu sklon suradnji sa satelitima, a ne s nekom jačom opcijom jer tada ima svu vlast u svojim rukama kojom se onda hrani sve veći broj gladnih ustiju. Kao potencijalna opcija nameće se i Možemo. No oni bi za svoje sudjelovanje u vlasti, kao klasična soroševska ekspozitura, morali dobiti mig izvana. Nešto kao komunisti 22. lipnja 1941. u Jugoslaviji. Ranije otklonili su i suradnju sa SDP-om, jer dugoročno računaju da će doći na njihovu poziciju predvodnika ljevice u Hrvatskoj. Ako pogledamo ankete prije političke diverzije Zorana Milanovića i rezultat takozvanih rijeka pravde na izborima, onda možemo zaključiti da je Milanović ojačao ljevu opciju, no nedovoljno, a stvorio im je velike utege za budućnost. Rijeke pravde preko noći postale su potočići snova. Snova o vlasti koja je ljevici nedostižna još od 2015. godine. SDP doduše ponovno jest druga po snazi politička snaga u Saboru, no ambicije i aspiracije bile su mnogo veće. SDP je bez dvojbe najveći gubitnik izbora. U svome očaju, na ljevici se i dalje nadaju da će doći na vlast. Predlažu široku anti-HDZ koaliciju u koju zovu i Most i DP. Razumnim ljudima jasno je da takva koalicija ne bi potrebala dulje od nekoliko mjeseci, a politički bi dekapitirala desne političke aktere koji bi u njoj naravno sudjelovali. HDZ nakon toga ne bi silazio s vlasti idućih 50 godina. Hrvatska ljevica i dalje je titoističko-jugoslavenska, što je Peđa Grbin vrlo jasno demonstrirao pred nekoliko mjeseci. No i da zanemarimo odnos prema ovoj vrsti ideoloških tema, unatoč tome što je vlast vrlo jako ljepilo, vlada koja bi činio takav politički bučkuriš ne bi se mogla dogovoriti ni o čemu, pa niti o ključnim mjerama ekonomske politike ili recimo o zaštiti granica. Prazne su i demagoške priče o ideološkom moratoriju i potpunom stavljanju ideoloških tema izvan snage. Bit političkog su upravo ideologije i svjetonazori. Deideologizirana politika negacija je politike, a oni koji takve priče zagovaraju očito nikada koherentnu ideologiju nisu ni imali. Most je osvojio nekoliko mandata više nego 2020. i može biti zadovoljan rezultatima izbora. S njima su išli i Hrvatski suverenisti koji su s 2 mandata osigurali političko preživljavanje. Možemo ima najveći rast u odnosu na 2020. godinu. Više nisu samo Zagrebačka stranka, nego su osigurali mandate i u drugim izbornim jedinicama. U Zagrebu su doduše pokazali da nisu sposobni za rješavanje životnih infrastrukturnih problema građana, nego su i milije teme rodno-neutralnih semafora i osoba koje menstruiraju. Međutim, njihov rast ne treba čuditi. U Europi opći je trend kriza socijaldemokratskih i jačanje zeleno-fundamentalističkih opcija koje su radikalnije od stare ljevice. Domovinski pokret sa osvojenih 14 mandata u boljoj je poziciji nego 2020. kad je s partnerima imao 16 mandata. Mnogi analitičari ističu da je Domovinski pokret jedan od pobjednika izbora jer predstavlja glavnog kingmakera bez kojega se, osim u slučaju neke frankensteinske kombinacije, kakvu u očaju frustracijama predlažu lijeve stranke, vlast neće moći sastaviti bez sudjelovanja ove stranke. Domovinski pokret zapravo drži ključ Banskih dvora. Ovih dana otpočeli su pregovori, a oni zasigurno neće biti nimalo jednostavni. Nesudjelovanje SDSS-a u vlasti nulta je točka bez koje Domovinski pokret ne želi sastaviti vladu s HDZ-om. To vjerojatno podrazumijeva i dobivanje Ministarstva kulture, kako bi se projekti takozvanog srpskog sveta u Hrvatskoj skinuli s proračuna. Ne radi se tu o bilo kakvoj mržnji prema srpskom narodu.
i na listi Domovinskog pokreta bilo je pripadnika te manjine. Radi se o tome da stranka koja baštini neprihvatljivo nasljeđe, kojega se nikada nije odrekla, ne može odlučivati o tome tko će u Hrvatskoj biti na vlasti. Kao i uvijek kad se stvori mogućnost da Hrvatska dobije imalo desniju vladu, kreće mobilizacija medijskog, političkog i ljudsko-pravačkog spektra, ali naravno i paraobavještajnog podzemlja. Lamentira se o dolasku ekstremne desnice na vlast, iako tu istu ekstremnu desnicu i SDP i Možemo za ovu koaliciju. Suludo, ali tako tipično ljevičarski. Zapravo, cilj je alarmiranje krugova izvan Hrvatske kako bi se stvorio inozemni pritisak. Slične postupke imali smo 2015. godine, ali i u onom vremenu kad je HSP imao 8 mandata u Saboru. To su vam isti oni krugovi koji na utakmicama Hrvatske nogometne reprezentacije minuciozno i manijakalno traže neku zastavu s prvim bijelim poljem kako bi onda Hrvatsku mogli u inozemstvu cinkati za tobožnje neoustaške sentimente. No Hrvatsko je u interesu da dobije desniju vladu. To su poručili čak i birači HDZ-a preferiranjem Ivana Anušića. A pred tom vladom ogroman je posao. Demografija je ključno strateško pitanje hrvatske budućnosti. Nije to riječ samo o iseljavanju pola milijuna Hrvata, nego i o tome da Hrvatska, kako pokazuju podaci Državnog zavoda za statistiku, ima sve veći i veći pad broja stanovnika. Hrvatska mora početi provoditi proaktivne, pronatalitetne politike, stvoriti jedno ozračje koje će Hrvate zadržavati u Hrvatskoj, a one iseljene vratiti u Hrvatsku. To je put, a ne zamjena stanovništva. Za tako što treba se vratiti zdravim vrijednosnim orijentirima i odbaciti moderne, perverzne i nakazne ideologije kao što je ona rodna. Mnogo je tema na kojima Domovinski pokret mora inzistirati, a uklanjanje koruptivno-klijentalističkog sustava svakako je jedno od ključnih pitanja, jer upravo takav sustav tjera ljude iz Hrvatske. Međutim, pitanje sudjelovanja SDSS-a u vlasti će biti ono pitanje na kojemu će se lomiti koplja. Plenković će se morati odlučiti između Pupovca i gubitka vlasti i ostanka na vlasti bez Pupovca. Desna politička opcija mogla je polučiti daleko bolji rezultat i postati snagom bez koje se u Hrvatskoj više ništa ne bi moglo odlučivati. I ovi su izbori pokazali da samostalni izlasti stranaka na desnici slabe njihovu snagu. Domovinski pokret i Most zajedno su osvojili 50.000 glasova više nego 2020. no samo jedan mandat više. Ako se tome pridodaju glasovi Karoline Vidović-Krišto, koja nažalost nije ušla u Sabor, ali i HSP-a i Hrvatskog Bila, dolazimo do vrlo jasne poslije izborne matematike. Desno-suverenistička opcija dobila bi 10 mandata više, što bi joj omogućilo da daleko snažnije uvjetuje određene političke kombinacije. Desna opcija, što je razmrvljenija, treba joj više glasova da bi dobila jedan mandat. Dond preferira pobjedničke liste. Nedostatak zajedništva, a višak ega, ne donose baš ništa dobro. U politici nema čistunstva. Naravno da nikada ne treba pristajati na trule kompromise, postoje crvene linije, no politika je i umijeće prijeko potrebnog, za što je ponajbolji dokaz način kako je Franjo Tuđman 90-ih vodio politiku. Neozbiljno je pred izbore odbijati zajedništvo, a onda poslije izbora nuditi sastavljanje vlade uz pomoć Možemo, kako to sada čini Most. Desni političari nemaju što tražiti s družinom koju je Josip Broz Tito ispred Alojzija Stepinca. Prije ili kasnije glavni akteri desne političke scene morat će se naći za istim stolom. Čim prije se to dogodi, tim bolje za Hrvatsku. Posebno jer vidimo geopolitičku situaciju u svijetu koja se sve više pretvara u jedno veliko bojno polje. Samo narodi s jakim i stabilnim suverenističkim opcijama bit će sposobni osigurati svoju poziciju u međunarodnim odnosima. Ozbiljna su vremena koja zahtijevaju racionalne i strateški promišljene politike. Političkim cirkusarijama i vratolomijama nije mjesto na političkoj sceni.